Evo, dobro večer. Nalazimo se u Novskoj, u predjelu Rajić. Kao što je javnosti poznato, došlo je do željezničke nesreće gdje je vlak koji je prometovao na relaciji Vinkovci-Novska večeras oko 9:30 naletio na teretni vlak koji je stajao iz razloga koji će biti utvrđen i vjerojatno neki kvar. I tu je, nažalost, prema podacima koje za sada imamo, nastradalo smrtno troje ljudi. 11 je ozlijeđeno, oni su prevezeni putem hitne pomoći u Pakrac, u Novu Gradišku i u Slavonski Brod i tamo im se pruža pomoć. Među njima ima i neki koji su teže ozlijeđeni, ali prema informacijama liječnika, nitko od ovih 11 hospitaliziranih nije u ovom trenutku životno ugroženo. Za sada ne znamo, s obzirom da je noć, da je to na predjelu gdje nema nikakvog svjetla trenutno, da li eventualno postoje i drugih osoba koje su nastradale u ovoj nesreći, ali prema onome što smo danas čuli ovdje i od policije, i od vatrogasaca, i od Gorske službe spašavanja, hitne službe, Crvenog križa, svih koji su bili na licu mjesta, predstavnika HŽ putničkog prijevoza, HŽ infrastrukture, to su za sada podaci koje ovom trenutku imamo. Naravno da će se provesti istraga, da se utvrde razlozi nesreće, prema tome za sada možemo izraziti sućut obiteljima onih koji su poginuli u ovoj nesreći, izraziti zaista žaljenje da se ovako nešto dogodilo, a tijekom sljedećih dana utvrdit će se koji su razlozi da je došlo do ove nesreće i o kojim točno osobama radi, kojima se radi, koje su ozlijeđene prema informacije koje imamo. Nekoliko osoba su hrvatski državljani, a nekoliko osoba su strani državljani. Sve te podatke dobit će najvjerojatnije svi oni koji su zainteresirani, dakle prije svega obitelji od Crvenog križa ovdje u Novskoj. Budući da je riječ o lokalnoj liniji, dakle Vinkovci-Novska, riječ je o vlaku koji staje na jako puno stanica, vjerojatno je na početku puta iz Vinkovaca bilo više putnika, on je praktički na domak Novske, dakle Rajić je jedna stanica koja je praktički dio Novske i zadnja stanica je u Novskoj. Prema tome nesreća se dogodila 10 minuta prije krajnje destinacije ovoga vlaka. Za sada nemamo potpunih informacija i kažem, na licu mjesta gdje smo bili je mrak, ono što su sve službe utvrdile, odmah je sve ovo što smo u ovom trenutku rekli, ostavljamo rezervu da postoji eventualno još unesrećenih s obzirom da je i dio ovog teretnog vlaka koji je stajao, a i dijelovi putničkog vlaka su naravno sa strane, nisu više na pruzi jer je udar bio očito velik. Sve skupa je, kao što vidite, u vlaku putničkom koji je dolazio, iz ovoga što imamo podatke je 13 za sada, a da li bio još neko to ne znamo. Jedna osoba koja je u Pakracu je bio strojovođa ovog teretnog vlaka koji je stajao. Dakle, prema onom što sada znamo, 13 u putničkom, jedan u vlaku koji je stajao. Je li bilo djeca među njima? Ako može kratko, teretni vlak, kuda je teretni vlak dijelo? Iz Vinkovaca i iz Zagreba, kako bi omogućili da se sutra kada bude dan pomogne raščišćavanje toga. Okay, kolege, hvala. Eto, hvala, nažalost.